moralno, pošteno, onda nema te cijene koje ne bi trebalo povećati za te ljude da dobiju makar mali dio naknade za ono što oni proživljavaju zadnjih 45 godina. To je ljudski moj stav. Ali ja sam pored toga i gradonačelnik i čovjek koji je prisilno poštivati zakon i zakonske propise. Kad bi mene pitali, ja bi im dao duplo neko što sada dobivaju. Međutim, ako zakon kaže decidirano da se ne može povećati, onda je moguće samo ono što je u skladu sa zakonom. Ja sam se solidarizirao s njima kada je pitanje odluka mjesnog odbora bila na tom tragu. Budući da smo konzultirali da se po zakonu ne može povećati, ali se ljudima mora uvesti neki vid naknade za umanjenu vrijednost nekretnina. Po zakonu ne može ekološka renta, ali naknada za umanjenu vrijednost nekretnina. Imali smo neki dan sastanak kod ministrice Holy i da opet optimistično kažem kako se može surađivati kad se želi, da će se naći modus vivendi i preporučujem gradskim zastupnicima da usvoje prijedlog odluke kojeg je proslijedilo do mene Vijeće gradske četvrti, a ja uputio gradskoj skupštini, i da nađemo modus vivendi da tim ljudima iziđemo u susret dok Jakuševac bude funkcionirao. Budući da se spominju 3 godine na razini ministarstva, ali onda to tangira i grad Zagreb. 2013. je deadline za biootpad. 2015. za reciklažu, a 2018. godina za izgradnju cijele infrastrukture za zbrinjavanje otpada. To znači i termičke obrade otpada. Ne znam, nisam nam decidiran. I na tom tragu sam vam govorio kad su u pitanju naši sugrađani Jakuševčani. I 3 obitelji ili 4, kolega Horvat je dole noći za mjesec dana, 3 obitelji iz centra naselja, na tragu smo rješenja zemlje koje ćemo dati na korištenje, da te pajceke po novom zakonu ne mogu držati u naseljenom mjestu, maknu dovoljno od centra mjesta da familije žive. I tu smo isto na tragu dogovora, mislim da je to pri kraju. To je to.